Bismillah, sallallahu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbih ajmain. Evo, jednim lijepim povodom smo ovdje u ovoj našoj lijepoj televizijskoj kući u ovom studiju. Zahvaljujući evo njima možemo da kažemo nekoliko riječi o jednom novom projektu koga smo evo završili ovih dana, a radi se o enciklopediji islamskog odgoja od jednog od najvećih islamskih učenjaka i danas živi učenjaka na Dunjaluku i u našem ummetu, to je dr. Yusuf el-Kardavi, koji ima 95, odnosno 6 godina, dakle sa 96 godina on i dalje piše. Ovo je njegova posljednja knjiga koju je objavio 2017. godine, a imala je svoju prvu promociju prije nešto manje od godinu dana u Istanbulu, tamo je bio dr. Yusuf el-Kardavi. I kada smo saznali za ovu knjigu da je objavljena, mi smo pokušali doći do originala na arapskom i uspjeli smo je, alhamdulillah, prevesti na naš jezik, tako da možemo našim čitateljima ponuditi ovo jedno vrijedno štivo. Dakle, ovo je knjiga koja govori o odgoju, koja govori o kulturi ponašanja ljudi jedni prema drugima. Ona govori o tome šta bi trebalo raditi, a ja ću samo kazati u početku nekoliko detalja za ovu knjigu tehnički. Dakle, ona je objavljena u dva toma, u prvom i drugom tomu i negdje ima blizu 1000 stranica u oba toma. U ovom projektu i prevođenju ovoga vrijednog dijela učestvovali su profesori našeg Islamskog pedagoškog fakulteta Univerziteta u Zenici na čelu sa naša dva profesora koji su stalno zaposleni, profesora doktora Muharrema Adlovića koji je i dekan našeg fakulteta i koji je uzeo učešća u ovome prijevodu, naš profesor arapskog jezika dr. Semir Rebronja, također koji je redovno zaposlan kod nas na fakultetu, i naš spoljni saradnik dr. Fahrudin Smajlović koji radi u El Džeziri. On je također preveo jedan dio ovoga dijela, tako da su ta tri prevodioca iznijela na svjetlo ovo prelijepo dijelo dr. Kardavija. Što se tiče recenzenata, trojica nas smo bili recenzenti, pored moje malenkosti to je bio dr. Zuhdija Adilović i dr. Hafiz Safet Halilović, koji je napisao i predgovor za ovo djelo, jer je dr. Hafiz Halilović jedan od stalnih članova Unije islamskih učenjaka kojom je donedavno predsjedavao dr. el-Kardavi i njegov je kućni prijatelj. Ja sam ga lično zamolio da napiše onaj uvod, a izdavač ovog djela je pored našeg Islamskog pedagoškog fakulteta Univerziteta u Zenici i naša izdavačka kuća, odnosno izdavačka djelatnost Hedef iz Zenice, koja je od muslima na ovamo je izdala jedan dobar broj dijela i ovo djelo spada u tu vrstu njene aktivnosti. I na kraju evo možemo kazati da ovo djelo predstavlja jedno od najboljih dijela koja su uistinu u posljednje vrijeme objavljena, pa mislim da u desetljeću ovom, ne znam, pored Kur'ana i hadijskih zbirki, da ima dijelo koje je korisnije, koje je konkretnije od ovog dijela koje je sačinio naš uvaženi dr. Yusuf el-Kardavi. Neka mu Allah podari dug život i hajr kojim će još pronijeti u ovim preostalim danima, godinama koje smo preostale, ako Bog da. Mislim da je ovo njegovo cjelokupno životno iskustvo koje je poredao u ova dva toma. Dakle, on govori u prvom tomu o tom uvodnom dijelu, o pedagogiji, o odgoju, o jel tako, svim odlikama odgoja koje trebamo mi kao muslimani imati u našem životu, a onda govori o našem odgoju i odnosu prema Allahu Đelešanhu. I uistinu tako lijepo nas vraća u to kada zaboravimo malo na taj jedan lijep odnos prema Allahu, pa malo nas dunjaluk zaokupi, onda on nas posjeti sa ajetima, sa hadisima, sa sjajnim izrekama te uleme koja je nekada u historiji, jel tako, prodefilirala ummetom. Tako da imamo uistinu jedan čitav, zato smo je nazvali enciklopedija islamskog odgoja, zato što ona obuhvatila, dakle, naš odgoj prema Allahu, pa onda govori o našem odgoju prema poslaniku sallallahu alaihi ve sellem. Prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kako nastupati, kako ga slijediti, na koji način to činiti. Dakle, nama nije cilj danas samo napadati druge kada pišu karikature o poslaniku alejhi ve sellem. Znamo mi da to nas boli, ali pitanje je koliko mi svojim odnosom činimo pa da ljudi pišu karikature o poslaniku alejhi ve sellem. Zato naš uvaženi dr. Yusuf el-Kardavi govori o tom odnosu prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, našem odgoju
prema njemu, da bismo mi bili što bolji. Kada mi budemo što bolji, onda će nas i drugi cijeniti, uvažavati i respektirati. Zbog toga mislim da je najbolji odgovor na ove karikature upravo taj naš odgoj, koji mi pokažemo, ne svoje demonstracije, ne svoje frustracije da drugima iznosimo. Treba se ne složiti, treba javno kazati se mi ne slažemo, nego da mi volimo poslanika kao što imamo sallallahu alejhi ve sellem posljednje vrijeme na društvenim mrežama. Mnoge vidite slike su stavljene sa onim ja volim poslanika. I to je naše, nikoga ne vrijeđamo, ali iznosimo svoj stav. I mislim da je to zaista lijepo i fascinantno od strane muslimana. Ne treba druge napadati jer nisu svi krivi. Ako jedan pojedinac to uradi, napravi neku karikaturu, ne moramo mi praviti karikaturu svoje vjere, niti od svoje ličnosti. I zato nas poslanik, ali i selam, uči inače i traži od nas da budemo odgojeni prema svima. Dakle, i da nikoga ne vrijeđamo, nikoga ne omalovažavamo, nikoga ne maltretiramo, nego da iznesemo svoje stanje, svoju viziju i da onome ko nama učini zlo, da mi uzvratimo na način kako je Allah dozvolio, a ne na način koji je neprimjeren kao što imamo često kod drugih ljudi. I u trećem dijelu on sada objašnjava odnos prema samome sebi. Dakle, kako čovjek sebe prevaspitati, sebe transformirati. Mi smo uglavnom sebe zaboravili. Mi znamo za druge. I pogledajte na društvenim mrežama, niko nikada ne spomene sebe i niti jedan svoj grije, niti jednu svoju lošu stranu, niti bilo šta što je učinio što je loše. Samo se spominju drugi. Pa čekajte, imamo li mi neki grija? Imamo li mi neki nedostataka? Imamo li mi neki negativnosti? Ali niko nikada, ja nisam vidio gotovo da je spomenuo. Sve je idealno kod nas, a kod drugi nije. E zato Imam el-Kardavi spominje ovdje odnos i odgoj prema samima sebi. Dakle, treba da pogledamo u sebe, da vidimo i da napravimo neku vrstu, jel tako, ispita, jednu vrstu muhasebe, jednu vrstu inventure, da vidimo šta smo mi to uradili do sada, je li sve krivo u Bosni, ne znam, krivica dolazi samo od, ne znam, vlade, od političara, od oni, mi to uvijek druge adresiramo, probleme na druge. Ima li naše krivice tu i u ovakvom stanju koje je u Bosni? Ima li krivice i naše? Koliko smo mi krivi za to? Niko se ne pita. I zato dr. Yusuf el-Kardavi, dakle, u tom trećem dijelu govori o odnosu prema samom sebi. A onda u četvrtom odnosu govori, četvrtoj, dakle, poglavlju, govori o tome odnosu prema drugima. I onda tu čitavu jednu lepezu tema obrađuje. I uistinu, čovjek čitav život može da se na to osloni, da se vrati i da prati ono što je rekao Allah iz te oblasti i sve hadise koje je naveo, gotovo svi vjerodostojni, na njih se možemo osloniti, imaju dakle dokazi gdje se nalaze i u kom dijelu se nalaze, a onda govori stotine, možda i više, možda i par hiljada izreka raznih učenjaka o određenim oblastima, o tome kakvu kulturu dijaloga treba imati, kako se ponašati, čak spominje jedno poglavlje o tome kako telefonirati i raditi, dakle, ponašati se i preko društvenih mreža i kako može telefonirati čovjek osobi drugog spola koja mu nije mahrem i ona njemu. Dakle, kako telefonirati ako je već nužda i treba i ima potrebu za tim, kako je na koji način se obratiti? Da nema viška razgovora, da nema usiljenog govora, da nema udvaranja, da nema šarmiranja, da nema griješenja u tom pogledu. Dakle, i to je obradio, tako da je obuhvatio te sve oblasti, pa onda naše sjela, naša društva, koji bi trebao odgoj biti u tom društvu, u tom sjelu, prema komšiji, prema prijateljima, kako je na koji način tražiti prijatelje. Jer mi danas imamo prijatelje samo kad koristi od nas imaju. A kad nam nešto zatreba, gdje su? Zato on pojašnjava prema Kur'anu i prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, njegovu sunnetu, kakve prijatelje trebamo tražiti koji će nam biti prijatelji u dobru i u zlu, a ne samo u dobru dok mogu nešto iskoristiti, a poslije toga neće ne ti više selam nazivaju, niti da te upitaju za zdravlje. A dok im trebaš, svi su tu oko nas i svi su na neki način, mi bi rekli, na našoj usluzi i tako dalje. Dakle, a onda imate također i način na koji musliman treba kao vjernik da vodi računa o svom zdravstvenom biltenu, kako da se ponaša u tom pogledu prema svom zdravlju, čak imate i to kako liječiti, čime liječiti, koliko islam to od nas traži, koliko to afirmira, pa onda do raznih drugih stvari, čak i do naših smijeha, naših šala, kako i na koji način, dokle smijemo ići u tome i koji bi edeb i
odgoj trebali pokazati i u samoj šali, u samome možda jednom sjelu gdje se ljudi malo opuste, jer nije musliman taj koji će samo biti u ibadetu, on ima pravo da se opusti sa svojom ženom i sa svojom djecom, sa svojim prijateljima. Dakle, on govori o tim granicama, koliko je dobro nekada se i našaliti s ljudima, ali pokupiti se vape od te šale koju ćemo imati, koja je šerijatom dozvoljena, kao što i poslanik ali selam se onaj također šalio, i to je jasno, i svi su voljeli poslanika ali selam zato što je bio uvijek i raspoložen i dobronamjeran, ali je se znao i našaliti sa ljudima, ali nikad u toj šali nije nikoga uvrijedio. To je vrlo bitno. Dakle, šala ne smije prijeći uvredu. Nije slagao u toj šali, neka i šala, nemamo pravo ni u šali lagati. Dakle, a sve se to može na neki način, i naravno naš Kardavi o tome govori, o svim drugim aspektima koji nam jasno ukazuju na to kako odgojiti sebe, kako odgojiti svoju porodicu, kakav odnos prema Allahu imati, kakav odnos prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kakav prema samome sebi. I sebe ne smijemo zapostaviti, ali ne smijemo sebe vrednovati, a druge minimizirati i neutralizirati. Dakle, on jasno pravi tu jednu pravu sliku, a to je čovjek, dakle, koji je napisao negdje oko 200 dijela. Evo, kod nas je ova, koliko sam ja do sada upratio, 45. knjiga doktora Kardavija koja se prevodi na naš jezik. I hvala Allahu da smo to uspjeli, da smo se, evo, na neki način organizirali, i trenutno su naravno pretplate, jer samo je manji tiraž malo izašao i mi smo podijelili pretplatnicima, očekujemo drugi tiraž ovih dana koji izlazi, onda će onaj moći da svi dođu do svoga primjerka. I zato pozivam sve one koji žele da nađu primjere kako odgojiti sebe, kako odgojiti svoje dijete, kako odnos i lijep bonton imati prema drugima, moći naći u ovoj knjizi od 1000 stranica na 2 toma, i to će naći kod nas u Zenci, naravno na našem fakultetu ili preko Hedefa. Dakle, vrlo je lako doći do toga. Na društvenim mrežama imaju reklame, postoje dakle i telefoni na koji se može pozvati i mail adresa na koju mogu naručiti. Pa evo prilike, ja zato kažem da učestvujemo svi u hajru, mi koji smo radili na tome, potrudili se da ovo djelo izađe, i oni koji bi trebali na ovaj način da na neki način pomognu to izdanje. Zbog čega? Zbog toga što će taj hajr da ide, a sve stvari, dakle, provjerene. To je jedan od najvećih učenjaka koji je u zadnjih 100 godina pojavio se u umetu Muhammed alejhi selama, čovjek koji je umjerenog puta, koji nije ekstrem ni u jednoj strani, dakle, voli ljude, pokazuje ono što treba. U 10. godini je postao hafiz Kur'ana, brojne znanosti poznaje, i dan danas, evo, piše, kako vidimo na društvenim mrežama i iz onih vijesti koje se o njemu govore. I ovo je idealna prilika da imamo u svojoj kući, ali Boga mi, idealna prilika je za ljude koji imaju sredstava da otkupe 5-10 primjeraka i da podijele svojim, recimo, poslovnim partnerima, onima kojima trebaju nagrade. Ovo je izvanredna prilika, jer uistinu kogod dođe do ovog djela, on mora da se na neki način transformira, bar u nekoliko promijeni, i to promijeni nabolje. A to nama treba. Treba nam zato što će ovdje osjetiti kako se ponašati i kako u dijalogu razgovarati i kako telefonom i društvenim mrežama kontaktirati, dakle, da nam upute da, da bismo mi naše kontakte preko naših kontakata u stvari dobili jedan lijep odgoj, preko toga dobili sevape i nagrade, a ne grijehe koje će mnogi nažalost zaslužiti zato što se ne ponašaju onako kako Allah traži, njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Evo, na kraju, zahvaljujući ovoj našoj lijepoj, jel tako, televiziji, ovoj lijepoj kući koja nas je ugostila, da nam priliku da kažemo nekoliko riječi, želim vam svako dobro, i bujrum kogod želi da dođe do ove knjige, ona će uskoro za nekoliko dana doći sa svojim tiražom, moće bilo ko od vas doći do nje. Onda kasnije idu nešto druge cijene, malo skuplje kada prođe pretplata, zato je bilo dobro da se što prije dođe do ove knjige dok je u pretplati cijena i dok je nešto jeftinija. Neka vam Allah da svako dobro, neka Allah dželešanu učini da svi živimo u hajru i da dočekamo izlazak sa ovoga svijeta u hajru, i da dođemo na onaj svijet, a da budemo pobjednici i da budemo sa poslanikom alejselam, svim dobrim ljudima i našim roditeljima. Molim Allaha dželešanu da sačuva nas, našu vjeru i našu Bosnu ponosnu i prkosnu, i da se očuvamo u jednom ovakvom svijetu, i da nam Allah dadne i podari da se i ove korone riješimo kako bi mogli još bolje, ljepše i finije živjeti.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم.